Prelijep uređeno dvorište župne crkve Blažene Djevice Marije na stupu ovoga adventa omiljeno mjesto okupljanja tamošnjih Hrvata katolika. Uz molitvu upaljena i druga adventska svijeća. Za ugodno ozračje pobrinuli su se svećenici te sarajevske župe u suradnji sa župljanima, članovima Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Don Ivan Trobentar i nadbiskupijskog centra za pastoral mladih Ivan Pavao II. Kad govorimo o samom događaju advent na stupu, iako je on novijeg datuma, presretni smo i Bogu zahvalni na otvorenosti tolikih ljudi koji su spremni odvojiti svoje vrijeme, pa čak i cijele obitelji doći i raditi da bi napravili nešto zajedno. To je uistinu jedan veliki blagoslov. Advent na stupu prigoda je za lijepo druženje vjernika te župe, ali i susjednih. A vrijedni domaćini potrudili su se za dobru glazbu, hranu i piće. Sam događaj, pored duhovne, ima i humanitarnu notu. Sav prihod koji prikupimo od adventa bit će usmjeren na najpotrebitije. Znači, župljane kojima treba malo više sredstava za Božića, mi želimo da dožive istinski duh taj kao što i mi možemo i želimo podijeliti s njima radost na ovaj način. Ovo je sve duhovnog karaktera. Evo, tu je naš župnik koji nas bodri u svemu ovome. Da treba pomoći nekim svojim župljanima znaju Jana Marija Pravdić i Iva Lauš Pjanić, koje prodaju kolačiće u kućici za djecu. Sva ova djela su napravile divne rukice župe Stup i sva djela idu u humanitarne svrhe. Ovo je kućica djece. Tu su sva djeca pozvana da prodaju zajedno i da učestvuju u ovom predivnom adventu. Ova crkva na stupu više od 100 godina okuplja svoje vjernike. I sama je u proteklom ratu doživjela teške dane. No nikad nije prestala biti omiljeno mjesto molitve i utjehe, a u ovo predblagdansko vrijeme i radosne priprave za Božić. Naš župnik Miroslav Obudnjevom organizovao i nije nikad bilo ovako dok on nije došao, svaka mu čast. Lagano idu pripreme, nadamo se djeci iz inostranstva i eto tako. Župa Stup najbrojnija je bila godine 1991. Tada je imala blizu 11.000 vjernika. Mnogi su raseljeni u ratu, dio su postali župljani novih sarajevskih župa, Novi Grad i Dobrinja. Prema posljednjem crkvenom popisu sada ih ima 1800 u 800 obitelji. Upalili su svijeću nade i svijeću spasenja. U posebnom ozračju upalit će i svijeće radosti i pouzdanja. I tako uz mise zornice dobra djela dočekati najradosniji katolički blagdan Božić.